Pozdrav ljudi, ja sam Ivan Ivković, a ovo je novi A1 nogometni podcast. Danas je moj gost, moram reći, jedan od najpozitivnijih ljudi hrvatskog nogometa, čovjek koji doista radi za druge, za nogometaše i vjerujem da ćete se sami u to uvjeriti u narednih sat, dva ili više. Dakle, Mario Jurić, tajnik udruge Nogometni sindikat, Mario Bok. Hvala ti na predstavljanju, međutim, hoću ja sad to opravdati. Ovako si me lijepo predstavio. Prvo da pozdravim sve goste, sve gledatelje na podcastu i hvala što si me pozvao. Dotaknut ćemo se naravno i bit će nam glavna tema općenito situacija sa pravima nogometaša koja su naravno jako pod upitnikom kao i prava svih radnika trenutačno u ovo teško doba korone i svega ostalog. No svi koji su u nekoj vrsti medijskih, uslužnih i sličnih djelatnosti, pogotovo onda od turizma pa nadalje, a zapravo i nogomet tu spada kao neka medijska, su posebno pod udarom, pa ćemo se toga dotaknuti. Ali ajmo prvo na malo vedrije teme. Znači, sad je već 20-ak godina, to je točno 20 godina je prošlo, od tvojeg bivanja u Dinamu. Bio si dugo u Dinamu, 5 sezona. Bio sam u Dinamu od 1999. Došao sam na probu kod Osvalda Ardiljeza, tad je bio onaj Dinamo jaki. Sjećam se još danas da mi je to ostvarenje sna, nekakvog dječačkog sna. Prije toga sam igrao u Inter Zaprešiću. I znate šta znači iz Inter Zaprešića doći u Dinamo? To ono, Inter Zaprešić je tad igrao u drugoj ligi. I pojavio sam se na prvom treningu, ostao sam 10-ak dana na toj probi i potpisao sam ugovor 99. Bio sam sve do 2004. Zadnji trener u Dinamu je bio Nikola Jurčević. Tako da, lijepo vrijeme provedeno u Dinamu. Da, bilo je doista tad svega. Dakle, te prve sezone kad si došao, tu je Dinamo još uvijek imao te natruhe grandioznosti, što si sam rekao, dakle, i strani trener je bio, ja se sjećam tad u Sportskim novostima, što se sve pisalo o Ardiljesu, posebni treninzi, nema suhih treninga i tako dalje. Pa onda u ovoj najsušniji Dinamov period, zapravo što je bilo početkom nultih, kad su naslove osvajali i Hajduk dva puta, i Zagreb i tako dalje. Pa ajmo samo, onda krenemo s početka. Kakav je bio dojam taj Sardiljasom? Ti dođeš tamo? Ja dođem tamo kao svemirski brod. Znači, dolaziš iz svlačionice koja je bila onako, svi tvoji vršnjaci dolaze u svlačionicu gdje šeta pored tebe Robert Prosinečki, gdje ne znam ni ja. To je bilo čudo. I kao što sam rekao, ostvarenje sna. Međutim, ono što me se najviše dojmilo tad u tom periodu jest da je to tada Dinamo ipak bio od svih klubova po meni organizacijski bio je na jednoj visokoj, najvišoj razini, ajmo reći. Ono što danas, što bi danas kad uspoređujem Dinamo današnji i onaj moj iz 2000-ti, isto tako ne može se mjeriti. Znači, to je ogromna razlika. Ovaj Dinamo je svemirski brod za onaj Dinamo što se tiče organizacije, što se tiče svega. Dok je ovaj moj Dinamo bio, ajmo reći, bliže gledateljima bio i uvijek je bio onako, dosta se osluškivalo bilo navijača. Danas imam takav dojam da se manje osluškuje bilo navijača i da je više manje sve podređeno, ajmo reći tako, nekakvom rezultatu. Dinamo je 10 godina prvak. To sigurno ne 10 uzastopno osim Rijeka što je uzela, jednom je uzela prvenstvo. To je fascinantan rezultat. To u moje vrijeme takva dominacija nije bila. Ali kakva je bila ta promjena zapravo koja je došla sa Tuđmanovom smrti i sa povlačenjem Canjuge iz kluba onda tada i sa dolaskom nekih novih ljudi i zapravo Dinamo je doslovce preko noći postao klub koji više nema nikakvih prihoda, a ima brdo dugova. Kako je bilo u to vrijeme onda biti u Dinamo? Prije svega ponosan si, to je ostvarenje dječačkog sna, ko što sam rekao. S druge strane, financijski, ja mogu reći da sam profitirao u Dinamu, nisam. Jednostavno u to vrijeme znala je plaća i kasnit, znalo je kasnit po 2-3 mjeseca, znalo je biti problema koje kakvi. Međutim, opet je to nekako se, ne može se mjeriti današnji ugovori današnjeg Dinama i ugovori kojeg smo mi imali u to vrijeme, su nebo i zemlja. Ono, to je baš ogromna, ogromna razlika. Rekao bi, kao sada uspoređujemo Dinamo i neću reći Slaven Belupo. Slaven Belupo je još
Goricu, evo, na primjer. To je bila, usporedio bi, tako bi usporedio Dinamo i ovaj Dinamo. Dakle, zapravo je bio klub gdje igraš samo da bi se negdje eventualno... Bravo. Znači, to je bio klub koji gdje igraš da bi eventualno stvario nekakav transfer i da bi se u kasnijem periodu nogometne karijere naplatio. Da. Jer baš je Jerko Leko je rekao kad je tu bio zapravo da nije bilo njegove prodaje u Dinamo iz Kijeva, pitanje je bilo Dinamo uopće opstao. Da je to bio jedan od tih prvih velikih transfera gdje su se tu onda stvari malo konsolidirali. Da. Sjećam se te utakmice gdje je on praktički završio taj transfer, to je bio kup u Varaždinu gdje je zabio onaj gol, gdje smo pobijedili 1-0 i gdje smo osvojili kup. I to je bila praktički njegova zadnja utakmica gdje je... Da, to je istina. Dinamo je tada bez prodaje nekog igrača bio na jako, jako klimavim nogama. Na klackalici, kako se kaže. Evo. Da, ali u to vrijeme, ono po čemu je ostalo zapamćeno, to vrijeme je da sam zapravo formirao ovaj Dinamo koji postoji i danas. Neki će reći Mamićev Dinamo, sad neki će reći ne, ali nije to sad niti bitno. Recimo da Dinamo kakvog znamo danas, gdje je zapravo i Barišić tad došao u klub, koji je, evo, sad pitanje koliko će još, ali recimo da je tu još uvijek. Ne? Ali tada je bile su dvije jake figure tad u Dinamo. Jedna je bila Zdravka Mamić, koji je se lagano dizao u svoje moći, a druga je bio Ćiro Blažević, koji je i tebi bio trener. Da. I sad, kako je to bilo u to vrijeme? Imaš Mamića, imaš Blaževića, drhtiš i pred jednim i pred drugim. Recimo sa Mamićem ja nisam, ono, rijetko kad sam razgovarao. Ćiro nam je bio u slačionici, stvarno Ćiro je bio trener. Ja sam sada pomoćni trener u drugoligašu Kustoši, tamo volontiram. Lijepo mi se vratiti na nogometni teren, osjećam se kao riba u vodi, ono što se kaže. Ali u ono vrijeme Ćiro, kad je ulazio u slačionicu, nema šansi da ti njega ne gledaš u oči. Nema šansi da ti spustiš pogled ili da zujiš po slačionici. Toga nije bilo, nemoguće je bilo. A ukoliko to, onda ti pita šta si zadnje rekao? Onda ti moraš ako ne znaš što si rekao, onda si u kazni, onda si kažnjen, onda si ovo, onda si ono. Uglavnom, on nas je uvijek držao budnim. Znači, to je bio si napet, bio si našpanan, bio si, kako bi rekao, ono, spreman u svakom trenutku da uskočiš. To je kod njega bio, ajmo reći, onako njegov moto. Znači, morao si biti uvijek našpanan. Znači, baš je bio takva prisutnost? Da, tako je bila prisutnost. Bila je ozbiljnost maksimalna. Nije smjelo biti ni najmanje. Onako, baš onako profesionalno. On je ajmo reći, ja ga zovem moj drugi, treći nogometni otac. I stvarno, od njega sam puno naučio. I to je čovjek stvarno od kog možeš naučiti puno. I sve to što radi, onda poslije shvatiš da to sve ima nekakvog smisla. Međutim, u tom periodu, kad si tamo unutra, ti si jednostavno pod ogromnim, ogromnim stresom. Igrati u Dinamo u ono vrijeme, to je bio ogroman, ogroman stres. I sada, ja vjerujem da je i sada, jer ko to nije prošao, ne zna o čemu ja govorim. Znači, ti kad dođeš, tvoj život je seciran pod mikroskopom, jer ti nemaš pravo na grešku, moraš cijelo vrijeme biti bolji. Jednog dana kad si slabiji, već si na izlaznim vratima. Cijelo vrijeme si pod pritiskom. Tako da... Mislim, i danas je isto. I danas je isto, međutim, ta strana... Ja sam jedva čekao... Mislim, kad sam prestao igrati nogomet, moram ispričati jednu anegdotu, kad sam prestao igrati nogomet, znači, prvo imao sam puno ozljeda kroz karijeru i uvijek je to nekakva utrka s vremenom. Moram se čim prije vratiti na teren. Ozljedim koljeno, Ćiro me zove, sine, jel možeš? 10 dana poslije operacije, došli su po mene u bolnicu, iz bolnice su me izvadili van. 10 dana poslije operacije, meniskusa, ja sam igrao utakmicu protiv Kamene Ingrada. Znači, to ti nije bilo pametno. To mi nije bilo pametno, da. Ali jednostavno, oni mene pitaju, sine, jel možeš, ja te trebam. I ti jednostavno nemaš pravo da kažeš ne mogu. To je nezamislivo. Tako da, s te strane, taj profesionalni sport derete do posljednjeg, ono, kako bi rekao. Znači, prije svega, nimalo nije zdrav. A s druge strane, kako bi rekao, nemaš tolike satisfakcije. Nije to sad da si ti presretan, da je tebi presuper, da si ti jednostavno... To zaboravljaš i cijelo vrijeme si u žrvnju, novo dokazivanje i to je to. Znači, ti se ozlijediš i on ti zove slučajnicu pita, sine, jel možeš?
znači 10 dana poslije operacije. Znači ja sam igrao tu utakmicu, hvala Bogu, bilo je sve dobro, poslije sam opet igrao, te godine smo osvojili prvenstvo. Međutim, poslije su bile posljedice, jel, završi prvenstvo, onda se liječiš, onda praktički uhvatiš par dana. Htio sam ispričati anegdotu, znači, otišao sam na nasip trčat poslije karijere, ono kad sam završio, stao sam sa više sa nogometom i otišao sam trčat i pukne mi list. Ono, rupturica. Već osjetiš kao profesionalni sportaš, imao si toliko ozljeda, već osjetiš kad si ozlijeđen. I znam da je ruptura. I prvo mi je u glavi, ne moram žuriti. Ne moram nigdje žuriti. Konačno sad prvi puta mogu da ne moram ići na te bolne injekcije, da ne moram ići na, ne znam, nija na ovo, da ne moram ići na ono, da mogu u miru, kad zacijeli, da mogu opet se vratiti, trčati, mogu voziti bicikl, mogu bilo što drugo. Znači, taj profesionalni sport, on vrši toliki pritisak, toliko kako na zdravlje, tako i na psihu. Zamisli sad, ne možeš raditi, treba te ekipa, tri tjedna je ogroman period. Tri tjedna te nema, ispadaš iz forme, još tri tjedna dok ti uđeš u formu, pa ti si na vagi, klackalica, ti gubiš praktički dva mjeseca zbog jedne banalne, ajmo reći tako, sportske ozljede. Tako da, po meni, kad pogledam, lijepo je biti profesionalni sportaš, super je stvar, naučiš puno u životu, naučiš puno stvari. Međutim, kad sam prestao sa profesionalnim nogometom, stvarno sam odahnuo. Moram reći da sam stvarno odahnuo. I sad, recimo, s druge strane, kad pogledam, kao što sam rekao da volontiram u nogometnom klubu Kustošija, da to volim, da volim sad vidjeti kako je to s druge strane, radim sa izvrsnim mladim trenerom Ivicom Landekom. On to sve, ajmo reći tako, posloži. Ja sam nekako drugo mišljenje, ajmo reći tako. Imamo predsjednika koji to jako dobro hendla, vodi. Bez njega vjerovatno klub bio je na jako niskoj razini, Vladimir Babić. Međutim, posve je drugi osjećaj u odnosu ono kad si igrač. Posve je drugi osjećaj. Znači, kad si igrač, ti si... Na tebi su reflektori, ti si taj koji ulaziš i ispadaš, ima vas 11, ima neko drugi ko čeka svoju priliku. A s druge strane, ti kao trener, tvoj je zadatak da uvijek budeš, po meni, prije svega moraš biti pravedan, da igraju najbolji i da to prepoznaš kad ko može dati najviše, kad ko može dati maksimum, što na kraju krajeva i za momčad znači puno. Ali u današnjem svijetu ti kao trener si često i branik zapravo. Da. Prije svega prema medijima. Jer svi top treneri su oni koji zapravo od medija prvi dobiju kritike. Da, dobiju i igrači, ali trener je taj koji poslije utakmice mora uvijek doći na press konferenciju. On odmah dobije 5 vrlo neugodnih pitanja. Zašto vam nije igrao ovaj, a spreman je, jeste pogriješili s ovom taktičkom varijantom. I zapravo svi top treneri će uvijek svu krivicu preuzeti na sebe. U principu, da. Ja govorim iz pozicije drugog trenera. Ja ne govorim iz pozicije... Je li tako bilo i u tvoje vrijeme? Da, bilo je. Sigurno da je trenerima bilo da su oni prvi na braniku. Međutim, današnji trener mora biti i pedagog, i mora biti i PR-ovac, mora biti i izgledati, govoriti jezike. I, znači, danas je to puno kompleksnije. Danas je prvi čovjek. Mora biti all in one, ono što se kaže. Tako da je puno, puno zahtjevnije danas biti trener nego što je to bilo prije. Evo, baš sam te tako htio pitati za Čiru Blaževića, koji je zapravo zahtijevao jednu atmosferu. Ovo kad si mi pričao ovu situaciju, ja sam se odmah sjetio svog profesora hrvatskog iz gimnazije. Evo, tako je bilo kad je on ušao u razred. Znači, on je ušao, sve nas je prostrijelio pogledom, mi smo svi bili prepadnuti i onda je on rekao, danas zahtijevam punu tišinu. I mi normalno ono predstavljeni maksimalno i sad nešto pišemo o Goetheu ili već o nečemu, razumiješ? I ako ne da Bože neko ne prati njega što on priča, on odmah to vidi i ispitate i ti si nigdje. Tako da, ali takvu atmosferu u slučionici vrlo teško ti možeš imati ako imaš recimo 11 igrača koji imaju svaki po 50 milijuna followera na Instagramu. Gdje su oni zapravo firme. Bravo, danas...
Danas je to puno teže. Danas taj pristup sigurno ne bi prošao, međutim, ja sam siguran da bi Ćiro i danas se prilagodio. Znači, Ćiro je ta mačka sa 9 života koja se prilagodi svakoj situaciji. Svakoj. Ja sam siguran da bi on danas egzistirao u vrhunskom nogometu na visokoj razini. Da, ali samo hoću reći, znači, danas treneri, ovo što si ti sam rekao, mora imati toliko širi skill set prije svega, jer ti u slačionici uglavnom imaš igrače gdje ne priča se istim jezicima. Neki nikad neće naučiti taj jezik u podneblju gdje su, osim ako ne treniraš neki manji klub. Ti kad treniraš Freiburg, tebi svi zapravo pričaju njemački. Ali ti kad treniraš ovo što je Niko Kovačimo, razini, jasno. Bayern, ovi Brazilci ti neće naučiti njemački, Argentinci neće naučiti isto ništa. Ako si kupio nekog Talijana ili nekog Engleza, njemu treba vremena, Francuz. Ribéry je bio 10 godina, tamo nije naučio njemački. Znači, ti sad moraš još na posebnom jeziku ovom i gledaš šta ćeš i... Mislim, bio si vani, znaš, i znaš informacije od naših. Kako onda trener to može iskendlat sve? Kao što sam rekao, trener mora biti i psiholog, i pedagog, i PR-ovac. Znači, on mora biti sve. U današnje vrijeme trener mora biti kompleksna osoba, to je jedan kroz jedan. A vodilo te dosta ljudi kroz karijeru, kako si dosta mijenjao klubove i bio si, kao što sam rekao, u velikim klubovima, poput Dinama, sa trenerima poput Čire Blaževića, bio si nešto manjim klubovima, poput i Intera i Slaven Belupa, gdje su došli neki treneri tesati, bili su i mladi i neiskusni. I ko je na tebe, osim Čire Blaževića, ostavio ono utisak po nekom personalitiju ili po nečem ekstravagantom? Po personalitiju nikad ne bi rekli. Ja s kim god razgovaram, to je trener koji je odgojio i Marija Mandžukića, koji je odgojio i puno igrača. Znači, to je Mile Petković. Zanimljivo. Znači, evo recimo, on je na mene ostavio najsnažniji dojam od svih trenera koji su me vodili. Zašto? Zato što prije svega kod njega teško je postići da su zadovoljni oni koji igraju i oni koji ne igraju. To je vrhunac po meni trenerskog međuljudskog odnosa. A kod njega je tako bilo. Znači, ja se sjećam da na početku, ja sam u Slaven Belupu kad sam došao kod Krune Juršića, imao sam 2-3 ozljede teške, koje su iziskivale vrijeme, a kao što sam rekao, u nogometu nema vremena, 3 tjedna je puno. Kad imaš istignuća aduktora, kad imaš rupturu meniskusa, to je 4-5 tjedana, 6, to je već puno u odnosu na cijelu sezonu. Došao sam kod Krune Jurčića, bio sam dosta ozlijeđen, promijenio se trener, došao je Mile Petković. I ja sam bio duboko na klupi. Znači, rezerva, znači, najdublji zamrzivač, najdublji. I, znači, znaš kakav zamrzivač kad ulazi treći golman, a ja trčim 100 puta 100. Wow. Znači, to je bila ono... I ništa, ja sam rekao, ono, sebi sam stavio u glavu, ne može on zadat trčat koliko ja mogu istrčat. Znači, ja ću se ovdje izborit i nema šanse da idem igdje, hoću ovdje igrat i kraj. A zašto se tako zainači? Pa jednostavno zato što sam osjetio da ja to mogu. I ozljede su me u prvom dijelu sezone masakrirale i onda sam htio jednostavno da dokažem i upravi i svima da nisu bez veze platili mene, nego da jednostavno to je bio splet nesretnih okolnosti. Znaš i sam kad ne ide, igrači koji su najbolje plaćeni plaćaju ceh. I malo po malo pripreme prolaze, ja polako dobivam neke minute, ovo ono, i sad jedna utakmica, ja sam dobio udarac u butni mišić. Butni mišić je bio XXL, znači jednostavno nisam mogao ništa. A kod Mile Petkovića, ako preskočiš jedan trening, onda to nadoknađuješ. Kod njega je bila, jedne dionice su se trčale na pripremama 100 puta 100 metara. I ti sada istrčiš 76 puta. Nisi istrčao 100 puta, ponovo sutradan dolaziš ili kad već. Znači, moraš istrčati 100 puta 100.
Jednostavno, to u današnje vrijeme to je glupost, ali ima nekakvi, nije to samo sa, kako bi rekao, sa kondicijskog aspekta da je to glupost, ili, nego je to sa psihološkog aspekta, rezoniraš, ok, znači sad ako ti ne istrčiš 100 puta 100, znači meni kad budeš trebao ići u Zadar, ti isto nećeš moći. Znači, kad ideš na vrući teren, onda ti nećeš moći. Onda ćeš reći, oj, boli me ovdje, boli me ondje. A, majstore, vrati se nazad i ponovi gradivo, ono što se kaže. I, znači, oni, treći golman je ulazio, ja nisam, polako su pripreme završavale. Dolazi utakmica sa prvo kolo. Ja ulazim isto na 10-15 minuta i on mene zove. Zovem kod sebe u kabinu i kaže on meni, gle, zadovoljan sam kako radiš, zadovoljan sam, ako ovako nastaviš, ja imam informacije o tebi sve, ono, ne znam zašto su takve, htio je reći, imam informacije da si puno izostajao, da si ozlijeđen, da si sklon ozljedama, da si ovo, da si ono, ne znam zašto su takve, ali ja vidim da ti pošteno radiš i ukoliko budeš ovako, ja nemam dileme. Znači, kad ti trener nešto da, onda ti to vraćaš puta dva. On je meni dao nekako povjerenje, on je meni dao, prema drugima se isto odnosio korektno. Nikada nije zakidao nikoga. Onaj koji je bio u formi, uskakuje bez obzira na ime i prezime. Kad nisam u formi, bio sam na klupi. I ja sam znao da to zaslužujem. Nisam se nikad, kako bi rekao, kod njega je to uvijek bilo onako nekako pošteno. I zato mi je, moram reći, da je on ostavio na mene jako, jako, jako pozitivan dojam. Jedan od trenera, i to kad razgovarate sada sa Sergejem Jakirevićem, kad razgovarate sa Marijom Mandžukićem, ja sam siguran da neće imati jednu lošu riječ za tog čovjeka. Ne kažem, i drugi treneri su, trenirao me Zlatko Dalić, isto jako, jako odličan trener. U ono vrijeme nije bio na ovoj razini na kojoj sad, strašno je napredovao. Trenirao me i Nikola Jurčević, isto izvrstan trener, pedagog, miran čovjek od koga isto tako puno možeš naučiti. Ilija Lončarević, tako da, ali kažem, on je na mene ostavio nekakav dojam i imali smo najbolji rezultat. Znači, u to vrijeme Slaven Belupo je visi izbacio Aris, pa smo, ne znam, nija protiv CSKA u zadnjim minutama primili ta dva gola. Bili smo na vagi da i njih prođemo. Tako da, sjećam se te anegdote iz prije CSKA. Ja sam igrao u Rusiji i redovito CSKA je od mog Šinjika u kojem sam ja igrao, redovito su gubili. I sada zove mene Mile Petković prije utakmice, kaže on meni i reci mi šta ti misliš. A ja njemu rekao, šefe, mi njih možemo pobijediti. Ma ajde, kao klinac, da izlazi van. tako da, to je jedna anegdota tako je on razgovarao. Ali međutim, mi smo tu utakmicu, 1-0 smo vodili na poluvremenu. 80. minuta, vodimo i dalje 1-0 i onda dobijemo penal, 2-1 izgubimo u Koprivnici. Međutim, držali smo ih u šahu do zadnje minute. Ono, tako da, to je ono jedna anegdota koja je onak jako zanimljiva. Da, mislim, taj Slaven Belupo i do dana današnjeg čini mi se da je ostao ekipa s najviše pobjeda u Intertoto kupu, ako se ne varam. Tog Intertota više nema, ali tamo je bilo ozbiljnih protivnika. Tamo se moglo dobiti i Španjolce, i ovog, i onog. Tako da Slaven Belupo uvijek ima neke ono baš tvrde, čvrste ekipe koje su mogle svakog manje više dobiti, ili barem onako. Da namučiti, svakog su mogli namučiti. Da, i znam i u HNL-u, kogod bi dolazio u Koprivnicu, nikad, pa evo i sam Aljo je rekao, recimo, baš njega se spomenuo, da mu je bilo uvijek najgore igrati u Koprivnici. Iako je sam igrao za Slaven Belupo, ali kad bi došao s nekim gostom, sa Splitom, recimo, u Koprivnicu, da je znao da mu je to uvijek najgore, ali ta ekipa tamo je nekako čvrsta, tvrda, žilava, izdržljiva i nikad ti nije svejedno. Prije svega, moram reći da je Slaven Belupo jedna najpoštenijih sredina u prvoj hrvatskoj nogometnoj ligi. To je klub koji je imao, ja mislim, jednu arbitražu u cijeloj povijesti. Znači, klub koji nikad nikom nije ostao praktički dužan. Znači, onda se neke stvari vraćaju. Kad je teško, kad znaš da je sve u redu, kad možeš razmišljati samo o nogometu,
onda je to, zato mi je žao ove situacije sa Dinamom koja je bila sa igračima. Ja znam kakva je situacija, šta je zdrava atmosfera. Ti dečki u Dinamu su u ovo vrijeme, ja sam razgovarao s njima dosta, oni su imali jednu zdravu atmosferu. Znala se hijerarhija, sve se znalo u slačionici, znalo se ko vodi glavnu riječ, znalo se koji igrači šta smiju, šta se ne smije. I to je jednostavno jedna dimenzija van nogometa koja onda kad ide loše, možeš se na nju osloniti jer smo momčad, onda ona može donijeti na onaj drug, može donijeti rezultat. I onda ti je žao kad se dogodi ovakav gaf, po meni gaf, to je neiskomunicirana situacija, znači gdje se dogodi jedan gaf da se to, ajmo reći, nije se prosulo do kraja, ali ostao je jedan ožiljak, ružan ožiljak. To mi je žao. To je moj klub. Kako se to dogodilo? Imaš neko objašnjenje? Jer meni je to čudno. Dakle, klub, otkad je Bjelica tamo, je napravio dva top rezultata u Europi. Dakle, prvo u Europa ligi, onda su doslovce za jednu minutu nisu prošli grupu Lige prvaka. To je top. To za 10 godina kad ćemo pričati, ćemo reći, evo vidiš koliko je Dinamo bio blizu, koji klub iz istočne Europe ili iz ovog dijela Europe ikad može više biti toliko blizu da prođe skupinu Lige prvaka. Evo, tako će se o tome pričati. I sve je nekako štimalo i harmonija se vidjela oko kluba. I kako to tako onda brzo pukne? Imaš neko objašnjenje? Evo, ja uistinu ne znam. To je meni onak, krivo mi je, to mi je krivo. Jer znam koliko se gradi ta atmosfera u slačionici. To ne može doći preko noći. To treba jedan period, godina, dvije, da se sve stvari slože i da ostvariš i rezultat. Bez rezultata to ne ide, ali ako nemaš rezultata, kad nemaš rezultata, u svim klubovima, svim ekipama postoji jedan period gdje ti ne ide. Međutim, kad ti ne ide, onda to zajedništvo te može pogurati prema rezultatu. Znači, to je onaj faktor X. E, sad, zašto se to dogodilo? Ja ne znam zašto se to dogodilo i žao mi je što se to dogodilo, jer u svakom slučaju se to trebalo bolje i moralo se bolje iskomunicirati, jer ovako ostao jedan ružan ožiljak. Nadam se da neće imati utjecaja na daljnji rad kluba. Da, ajmo samo, kad smo već na temu Dinamo, to zaključiti, pa ćemo se vratiti na ovu našu glavnu stvar, a to je posao u sindikatu i kako uopće situacija u Hrvatskoj. Jer mislim da smo svi jako znatiželjni oko toga, ti imaš informacije iz prve ruke. Što misliš? Promijenio si puno trenera, bio si u Dinamo i znaš kako je bilo kad se treneri mijenjali i znaš kako je biti u toj slačionici. I sad, nakon jedne, kao što si i sam rekao, vrlo nesvakidašnje situacije gdje je puno toga vrlo brzo pošlo po zlu, a nije trebalo, oko toga se svi slažemo, šta sad uopće Jovičević može u ovoj situaciji? Kako on može sad dobiti tu momčad za sebe? Prije svega moram reći da po meni Jovičević ima kvalitete da bude, siguran sam da ima kvalitete da bude prvi trener. Igrali smo protiv njega Kustošija protiv Dinama 2, znamo o kakvom se stručnjaku radi. Što on može? Svaki trener donosi nešto novo. I igrač je taj koji može odlučiti inatice ili može prihvatiti metode. Ima više grupa igrača, imaju oni koji se inate. Pa tim nije dobro, nikad nije dobro to raditi. Znači imaš igrača koji prihvaćaju metode, nove, idu naprijed, idu dalje i oni uglavnom profitiraju. Svaki igrač, svaki trener donosi nešto novo. Siguran sam da će naći načina kako da ovu momčad digne. Prije svega zato što mislim da Dinamo ima kvalitetu, Dinamo ima moć. No, to je neosporno. Da, neosporno, imaju širok roster, tako da da je neupitno da će biti prvi, nemoguće ga je praktički više stići, ali siguran sam da će on već sada razmišljati o tome da slaže momčad za narednu sezonu i da ide u tom smjeru. Meni se isto čini da zapravo, na tragu ovoga što sad često čujemo i u politici, zapravo jedina metoda koja je njemu ostala, a i to je nešto logično kad uzmeš trenera B momčad, ja bih to usporedio recimo sa situacijom kad je često reprezentaciju znao preuzeti izbornik U21 reprezentacije. Slaven Bilić, primjerice, ili Niko Kovač također. Niko Kovač. Onda dovede dosta igrača iz te mlade selekcije i kreće promjena generacije. Mislim da zapravo je Jovičević osuđen da sad to napravi. Logičan slijed događaja. Po meni jako dobra konstatacija i logičan slijed događaja po meni. Da. Ajmo onda na sve ovo što se događalo tijekom korone. Dakle, nogomet je stao praktički na 3 mjeseca.
Krenut će kup ovog vikenda. Svi, ja mislim, jedva čekamo. Ne? Jedva čekamo, da. Nema ni Dinama, ni Hajduka. To smo malo zaboravili, ovoga, da u polufinalu kupa nema ni Dinama, ni Hajduka. S time da je Dinamo ispao u onoj utakmici protiv Rijeke, po meni, u neregularnim uvjetima. Ali dobro, sad to po strani. Onaj vjetar, to je bilo nevjerojatno. Ajmo, bili smo već pričali o tome par puta, pa samo mali uvod. Dakle, situacija je bila takva da su svi klubovi pokušali sami pregovarati sa igračima. Vi kao nogometni sindikat niste imali jedinstven stav, to jest nije čak bila ni situacija takva, da biste kao neki sindikat u brodogradnji išao predstavljati sve radnike prema svakom, nego igrači su sami išli prema klubovima. Pa koja je bila vaša pozicija u tome? Jer sigurno su vas igrači izvali i tražili savjete i tako dalje. Da, nije bilo nikad više posla. Znači, bilo je baš onako dosta turbulentno razdoblje. Korona je napravila veliki kaos. Ono što u svakom slučaju moram istaknuti je da, za razliku od pravih sindikata, mi nismo sindikat, mm-hmm. mi smo udruga građana. Znači, okay. nemamo pravo potpisivanja kolektivnih ugovora kao što to ima sindikat brodogradnje ili sindikat tak. Prosvjetara. Znači, nemamo pravo potpisivati kolektivne ugovore. Većinom se to svodilo na individualno pregovaranje. Okay. Bilo bi ružno i neistinito da kažem da nas iz Dinama nisu kontaktirali, međutim, kontaktirali su nas onda kad su donijeli već odluku, što je po meni bila kriva stvar. Okay. Ono što bi istaknuo i uvijek ću isticati ono što je pozitivno i pozitivne primjere, a pozitivan je primjer bila je nogometni klub Istra, okay. Istra Pula, gdje su oni, prvo su nas kontaktirali, pa smo razgovarali, pa smo uključili kapetana, pa smo razgovarali sa momčad. Znači, jedan proces koji kakav treba biti. Na kraju smo donijeli zajedničko rješenje, igrači su to rješenje prihvatili, tako da nije bilo nikakvih repova. Znači, to je onako, ajmo reći tako, svijetao primjer za kojim bi se trebali voditi i drugi klub. Isto tako Hajduk. Nije bilo problema, razgovaralo se, kontaktirali su nas, napravili smo sve sa kapetanom Caktašom, tako da uistinu mogu reći da su to pozitivni primjer. Nije ni Dinamo negativan primjer. Na kraju i Dinamo se dogovorio oko ugovora sa igračima i 99% igrača, postoje još neki koji nisu potpisali smanjenje ugovora i koji ne pristaju na to, 99% igrača je pristalo na to. Mi se slažemo, mi kao sindikat nogometaša to podržavamo, znači da mora postojati konsenzus, da mora postojati dogovor. Nismo protiv toga da i mi snesemo teret ove krize, međutim mora postojati dijalog, moramo doći do zajedničkog rješenja. Nije dobro kad se odluke donose jednostrano. Bilo koja jednostrana odluka može samo nanijeti još više štete. Tako da u tom smislu, evo, kažem, drago mi je da se to završilo. Ono što je ostalo, jedna ajmo reći tako, neriješena situacija gdje ne znamo što će biti sa onim igračima koji su potpisivali ugovore isključivo do datuma. Naprimjer, oni su potpisali ugovor do 31.5. Prelazni rok neće biti, znači, 1.7. kao inače. Što se događa? Ti igrači su sada u praznom prostoru. Znači, on neće moći igrati ni za koga dalje. Znači, klub, na primjer, igraš za Slaven Belupo ili ne znam nije, igraš za Goricu, ističe ti ugovor 31.5. Klub je odlučio da ti smanji plaću, ti si pristao na smanjenje plaća, međutim, klub je odlučio da sa 31.5. tebi ugovor prestaje i ti praktički nemaš mogućnost rada. Nemaš mogućnost da potpišeš za Inter Zaprešić. Nemaš mogućnost, po meni je braniti nekome, odnosno zabranjivati nekome da radi, po meni je krivo. Po meni bi se trebalo naći načina za one igrače kojima ne njihovom voljom, nego zato što je prvenstvo. Prvenstvo se završava u 8. mjesecu, trebalo produžiti ugovor. Šta ne može Liga, to je HNS, na nekoj razini, barem nekim proglasom, to je bilo popularno od Vlade Republike Hrvatske, ili nekim savjetom, ako već ne dekretom, odrediti da se automatski daje neki aneks tim igračima do kraja sezone. Ja mislim da je to i klubovima u interesu.
Ne može, zato što je ugovor dogovor dviju strana. Znači, HNS može dati nekakve smjernice, to su pravilnici, ali ne možeš nekoga natjerati, ti moraš potpisati ugovor s njim do tad i tad. Jednostavno, ne postoji instrument kojim bi se to reguliralo i onda se sad nalazimo u ovoj situaciji da tražimo najbolje rješenje, da se tim igračima nekako izađe u susret, da oni isto tako budu registrirani, da mogu odigrati bar do... I što misliš, koje će biti rješenje? Ne znam, evo, iskreno, ni FIFA, ono što je najgore od svega, ni FIFA nema rješenje za to. Znači, mi smo baš jučer sa našim odvjetnicima slali smo jedan dopis u FIFPro gdje smo baš na tu temu raspravljali. Međutim, i FIFA nema rješenje za to. Tako da, evo, mene baš zanima, oni će, ja mislim, sljedeći tjedan donijeti, odgovoriti na naš nekakav upit, odnosno upit naše krovne organizacije na tu temu, pa me baš zanima koji će odgovor biti. Jer većina igrača zapravo u europskom nogometu ima ugovore do 31.6. Da. Jer 1.7. je prijelazni rok i onda im obično ide, to jest do 30.6. jer 30 dana je do 15.6. Plus do 15.6. 30. Uglavnom do 15.6. odnosno do prvog dana prelaznog roka. Prelazni rok počinje 15.6. Znači to je, ajmo reći, 15.6. da nekako ugovori se potpisu. Međutim, i sad bi to bilo kratko. Tako je. Sad je prvenstvo završava u 8. mjesecu. Tako ali da. Kažem, morat će se nešto odlučiti. Mislim, ne mogu klubovi igrati bez igrača. Ne? Naravno da ne mogu. Što se događa? To su igrači, ajmo reći tako, na koje klub više ne računa. Znači, ovo im je, ajmo reći tako, dobro došlo, nisu joj platili ova 3 mjeseca i onda to onak malo, to nije fair. Po meni to nije fair. Trebalo se dati mogućnost onim igračima koji nisu svojom voljom, zato što se prvenstvo igra još 3 mjeseca, nisu svojom voljom ostali do kraja prvenstva, nego su voljom izvanredne situacije koja je nastupila. Da, bit će zanimljivo to pratiti, ali to je baš jedna onako sindikalno zamršena situacija. Da, da, da. Da. Koje je bio neko prosječno rješenje da moraš reći ono u 10 prvoligašnih klubova i zapravo i druga liga je tu zanimljiv slučaj, da su se igrači dogovorili s klubom? Koji je bio neki prosječan dogovor za koje recimo vi kad ste davali savjete igračima rekli ovo vam je okej? Okay. Što možeš ono konkretnije, ne znam. Ne znam, evo, dođe vam Istra i kaže imamo te i te probleme, vi razgovarate s igračima. Šta ste rekli ovdje, ovo je neki dobra kompromisna crta između kluba i igrača za ovo potpisati, ovo ne, tu ste na gubitku. Šta su klubovi uopće htjeli? Većinom su to više manje isti uvjeti. Negdje po meni je najrealnije da se plaća za mjesece kojima se nije igralo, da se plaća umanji, ne znam, nije za 20-30%. Dobro. Ali imamo slučaj u Engleskoj, na primjer, gdje su oni i socijalno osviješteni, oni su rekli ne, mi nećemo ništa smanjivati. Zašto? Zato što iz naših, govorimo o savršenstvu, gdje ljudima koji od tebe prava uzimaju, ne znam, ogromne svote. Znači, gdje su rekli ne, mi nećemo smanjivati igračima ništa, jer iz tih njihovih plaća se plaćaju doprinosi za zdravstvo, za porezi, plaćaju se sve to. Mi želimo sudjelovati u ovoj krizi, klubovi dobro žive, dobro su živjeli od nogometa. Ne možemo zaboraviti na one koji manje dobro žive, pogotovo medicinski radnici koji su u to vrijeme osjećali krizu najviše. Oni su bili takvi da nisu dopustili da se smanjuju plaće igračima. A kod nas u klubovi manje više svi smanjili plaće igrača? Da, svi klubovi su smanjili plaće igračima. I koji je onda dogovor kad se plaće vraćaju na staro? Varira, znači od kluba do kluba. Recimo Istra vraća plaće na staro sa prvom odigranom utakmicom. Ne znam, neki klubovi vraćaju 6 mjeseci od prve odigrane utakmice. Uglavnom, varira. Ok, bili smo, kad je bio tu Tomislav Global, onda smo bili pričali o tome da zapravo HNL neće biti toliko pogođen koronom iz jedne od najgorih stvari koja postoji u Hrvatskoj ligi, a to je mala posjećenost stadiona. Jer sad, kad krene nogomet, neće biti posjećenosti, neki klubovi tu gube jako puno. Hajduk?
Hajduk najviše. Hajduk najviše, ali kažem i klubovi inozemstva, recimo Celtic smo spomenuli kao primjer kluba koji će tu najviše izgubiti, pa i Rangers i takve klubovi koji nemaju puno od televizije, ali imaju puno od prodaje ulaznica i od match day-a takozvanog, dakle prodaje razne vrste roba tijekom same prije i poslije utakmice. I koliko zapravo je to bio faktor kod pregovora s klubovima da ta situacija nije toliko teška jednom kad sve skupa krene? Jesu oni to shvaćali? Ne bih rekao da kako bih rekao. Oni su već gledali unaprijed. Gledajte, prvo, situacija u Hrvatskoj nogometnoj ligi je teška. Osim Dinama, Hajduka, Rijeke koja isto tako ima svojih problema, ne znam, Osijeka, znači to su klubovi koji su, ajmo reći, tako sređeni. Svi ostali klubovi više manje, i čak i Dinamo i Hajduk, žive od prodaje igrača. Oni su već računali na to da će transferi sigurno pasti. I to će biti... To je sasvim jasno. Tako da su se vodili to mišlju, naša liga ne gubi puno od TV prava, ne gubi puno od ulaznica. Nema nekakve štete po tom pitanju. I zato će klubovima koji se nisu dogovorili sa igračima o smanjenju ugovora biti jako teško na sudovima dokazati da su imali opravdan razlog za smanjenje ugovora. Znači, bit će im jako teško. Zato sam ja u svim svojim istupima koje sam govorio za vrijeme korona krize, sam govorio da je dogovor najvažniji. Znači, svaka odluka koja se donosi jednostrano podložna je tužbi, podložna je trakavici, nekako podložna je repovima. Tako da je najbolje ono što su svi 90% klubu, 99% klubova su sa svim igračima dogovorili. Kažem, ostale su jako mali broj igrača koji se nisu dogovorili. Da, jesu ti igrači svi u Dinamu? Ili... Ima još. Nije samo u Dinamu, ima još igrača koji se nisu dogovorili. Dobro, dakle, konstatirali smo, a kako će biti, što misliš, budućnost nogometa u Hrvatskoj ove sljedeće sezone? Danas sam čitao da u drugoj ligi, da od sezone 2021. Druge momčadi, znači Dinama, Osijeka i Rijeke, Dinama, Osijeka i Hajduka neće moći se više natjecati u drugoj ligi. Pročitao sam ja to i moja prva reakcija je bila da mi to nema nikakvog smisla. Po meni ima jako dobro. Dobro. Znači, ja mogu argumentirati. Okay. Znači, po meni ono što će se događati je da će druga liga biti poligon i trebala bi biti. Baš sam razgovarao sa Ilijom Lončarevićem negdje za Božić. Kad mi je rekao jedan podatak, ja se frapirao. Znači, od 1056 juniora u seniorski nogomet je prešlo njih 76. Tako ne. Tako, nisam sad u broj točan, ali to je taj nekakav omjer. Kad mi to rekao, ja sam ostao šokiran. To je ogroman... To je jaz. Jaz između onoga što bi trebalo preći. Po meni, druga liga, druga Hrvatska nogometna liga, sad sam ja sudionik te lige i mogu reći da polako, znači, razumijem nekakve okvire. Znači, druga liga trebala bi biti razvojna liga. Znači, to bi trebao biti nekakav preduvjet ulaska u prvu ligu. Šta se treba dogoditi da bi to bilo? Znači, treba se drugoj ligi osigurati da što više tih juniora završi u seniorima. Zašto juniori ne prelaze u seniore? Zato što financijska situacija, ako ti radiš iz juniora, prelaziš u seniore, igraš za 700 kuna ili 1000 kuna, onda ti je isplativije raditi bilo što drugo, nego živiti od 700 kuna i znači, okay. Ono što bi po meni bilo realno, jest ako sad se razgovaraju o TV pravima, da i druga liga dobije nekakav dio kolača, financijski dio kolača, koji bi im omogućio planiranje. Znači, da sada tih juniora što više pređe u seniore. Druga stvar što se podhitno mora napraviti jest da se i drugoligašima omoguće hibridni tereni. Po meni to je ključ. Vratit ću se opet na Čiru. Jesi ima novaca za to? Po meni
trebalo bi biti novaca. HNS je dobio sad 4,8 miliona, je li tako, iz fonda. Tako. Znači, po meni ima novaca. Ja, samo po meni treba se ispravno usmjeriti, jer to se na kraju vraća puta 10. Zašto to govorim? Evo, navest ću jedan banalan primjer. Isto ću se vratiti na Ćiru Blaževića. Igrali smo Dinamo Fulham, Fulham Dinamo. Došli smo u Englesku, u London. Došli smo dan prije utakmice na trening. Mislim, nismo mogli dodati. Ti kako god tu loptu šutneš, ona je brza. Ona ide. Malo, mi smo u 10. mjesecu naučili na blato, na kaljužu, na spore terene, na travnjake gdje lopta ide kao da je žaba u njoj. Znači, to jednostavno tako je. A tamo si došao na travnjak koji je bilijarski stol, koji je mokar, koji je brz. I ti kad treniraš na terenu koji je brz, automatski i ti brže reagiraš. I tako kad treniraš godinu, dvije, pet, sedam, onda ti automatski postaješ konkurentniji. Ja govorim iz aspekta kad dođe igra drugoligaš protiv prvoligaša. Ja vidim koliko je to brže. Mi igramo na jednim terenima, a oni igraju na drugim terenima. Samo da kažem, ja vidim tu po Zagrebu, neki čak i treći ligaši imaju jako dobre terene. Ne može se mjeriti što se brzine tiče. Okay. Znači, ne može se mjeriti. Mi smo došli i Ćiro zaustavi trener i kaže, pa Sirovi, šta vam je? Pa ne možemo se dodati. Pa šta vam je kao? Jednostavno, nismo shvaćali da to. Kad pogledaš Rijeka je kad je osvojila, bila prvak. Znači, godinu, da oni su cijelo vrijeme trenirali, jedini su imali, ja mislim, oni hibrid. Je, prvi su imali. Imali su. I dan danas imaju možda najkvalitetniju travu. Imaju, znači, imali su hibrid. To je prednost. To je prednost. Ti kad treniraš na bržim terenima, ti možeš, uvijek je lakše spustiti se jednu brzinu sporije, nego ubrzat. Za jednu brzinu ubrzat. Uvijek je lakše spustiti se. Tako da kad ti treniraš na jednom terenu, navikneš na tu brzinu, navikneš ovo ono, onda protivnik je u inferiornom položaju, u svakom slučaju. Tako da po meni, znači ono što bi HNS trebao napraviti jest drugoj ligi osigurati poligon da mogu se razvijati igrači za prvu ligu i otud crpiti igrači za prvu ligu. Biće teško dovesti sada igrače jer će tržište past, biće teško dovesti pojačanja koja će promaći velikim klubovima. Tako da po meni jedini ispravan smjer je da druga liga dobije TV prava, jest da druga liga ima hibridne terene i da druga liga bude poligon za razvoj mladih igrača. Zašto sam protiv toga da Dinamo, Hajduk i Rijeka imaju svoje druge momčadi u drugoj ligi? Zato što, evo, konkretan primjer Dinama. Dinamo se natječe na više frontova. Igra Ligu prvaka mladih, igra ne znam nija. I sada dođe u Šibenik, igra sa najjačom momčadi. Jer nema taj tjedan ništa. I onda dođe u konkurentski klub koji se bori za prvu ligu u Varaždin i onda igra tjedan dana, čuva igrače za utakmicu polufinala juniorske lige prvaka. I onda dođe sa drugom momčadi. A oba dvije momčadi se bore za ulazak u viši rang. Ja sam naveo primjer banala. Znači, može to biti borba za opstanak. Dođeš kod mene sa najboljom momčadi, a dođeš kod konkurenta koji se sa mnom bori za opstanak, dođeš sa momčadi jer čuvaš se za drugi front. To po meni nema smisla. Znači, po meni klubovi druge lige trebaju biti klubovi druge lige. Druge momčadi klubova prve lige trebaju biti u trećoj ligi. U trećoj ligi. Pa ne znam da li bi to Dinamo bio dovoljan rang za razvoj igrača, ta razina nogometa. Po meni je to dobra stvar. Zašto? Zato što ako se smanji ako prva liga bude, ne znam, nija 10 klubova, a u drugoj ligi ako bude isto tako 12, 14, ne znam koliko će biti sljedeće godine, još nije doneseno. Mislim da će biti 14 klubova. Znači, još dovoljno prostora ima da te mlade se stavi u tu treću ligu koja načuo sam da bi mogla biti jedinstvena i da bi to bilo dosta zanimljivo natjecanje. Da, vidit ćemo, spomenuo si televizijska prava. To je bilo u proteklih mjesec dana, kako nije bilo nogometa, iznenađujuće velika vijest.
I pričalo se tu i o nekim aferama i o korupciji i o svemu. A televizijska prava i novac od televizijskih prava je nešto što direktno utječe na ovo što ti radiš. Na uvjete rada, uvjete, rada, uvjete plaća, sigurnost plaća i tak dalje. Tako da, kako ti se to čini? Kakva je sad situacija sa tim? Meni je žao, kažem, Dario je bio u kampanji za predsjednika, mi smo tad pričali o tome. Znači, prije tri, četiri godine. Znači, pričali smo o tome. Sigurno da ta TV prava trebaju biti veća. Sigurno da današnji Inter Zaprešić ne bi imao ove financijske probleme koje ima da su TV prava bila veće. Sigurno da ne bi neki klubovi, da bi klubovi puno bolje živjeli. Neke stvari bi se preljevale na niže lige i oni bi puno bolje živjeli. Tako da, puno vremena je izgubljeno. Međutim, treba gledati naprijed, treba izvući sad iz ove korona krize, možemo izvući puno pouka, možemo sad složiti jedan sustav koji će biti bolji i možemo sigurno izaći jači. Hrvatska nogometna liga nije puno izgubila sa ovom korona krizom. Kažem, ako budemo pametni, ako usmjerimo snage tamo gdje trebamo, možemo biti bolji nego što smo bili prije korona. A mislite da će se to dogoditi? Ja se nadam. Evo, iskreno se nadam. Nije više po meni HNS u ono vrijeme kad smo mi se osnivali je bio HNS koji ne sluša, HNS koji ne... Međutim, sada mi možemo reći naše mišljenje, možemo sugerirati, možemo davati prijedloge. Nekad smo ljuti što se ti prijedlozi ne usvajaju tako brzo kao što bi se po nama trebali. Međutim, dijalog postoji i to je dobro. Mislim da je važno da dijalog postoji. Naravno da mi smo nezadovoljni sa nekim stvarima i na to ćemo ukazivati. Međutim, isto tako ćemo i reći ono što je dobro. Ovo sada što se događa sa TV pravima trebalo je biti ranije. Nije, ali bolje ikad nego nikad. Žao mi je, kažem, neki klubovi sigurno ne bi bili u problemima u kojima su sada, da su ta TV prava, kao što smo mi tvrdili i 2016. i 2017. Da bi to bilo puno drugačije. Jer bilo je recimo po nekim našim portalima dosta tih tekstova koliko recimo ta TV prava su puno viša, da duše u mnogoljudnim zemljama poput Poljske ili naprednijim zemljama poput Danske, ali ne smije to biti puta 20. Da, kao upravo što je sad to. Situacija. Upravo to. Da. Ne smije to biti puta 20, puta ne znam nija. I nekakva, razgovarali smo i prije emisije. Znači, ja bi uvijek prije gledao utakmicu Gorica Slaven Belupo nego Tottenham Arsenal. Iskreno. Znači, ja bi pogledao tu utakmicu. Znači, HNL ima svoje gledatelje. Da mi budemo načisto. To je proizvod koji ima svoje gledatelje. Uz bolju infrastrukturu bilo bi još bolje. I samo da te nadopunim, i to je proizvod na koji možeš direktno utjecati. Bravo. Znači, ti kupuješ bilo koja prava u svijetu da kupiš, ti dobiješ gotov proizvod na koji ne možeš nikako ništa utjecati. Ne možeš ništa. HNL je jedini proizvod na koji ti doista možeš utjecati, možeš ga graditi, možeš surađivati s klubovima, možeš sudjelovati u njegovoj nadogradnji. Bravo. Znači, evo, sve si rekao. Znači, to je to. To je proizvod koji sigurno ima svoju vrijednost i siguran sam da i druga Hrvatska nogometna liga ima svoju vrijednost i da treba dobiti dio kolača od TV prava, jer to je mjesto gdje će se razvijati igrači za prvu ligu. Ako im osiguramo uvjete, ako osiguramo hibridne terene, to je mjesto gdje će se osigurati igrači za prvu Hrvatsku nogometnu ligu. Da, i samo jesi optimističan po tom pitanju, da će se pronaći neki način da se s tom ligom iz te medijske strane, iako ja moram reći kako se do sad medijski radila liga, pogotovo što se tiče produkcije prijenosa, ona je bila jako visoka, tu nemam nekih prigovora na ono kako je to radio i HNTV i T-com i svi ostali. Misliš da će sad to ući u neku tu novu etapu, ali onda i klubovi sami tu moraju biti dionici te jedne ozbiljnije. Evo, ja se iskreno nadam da će to tako biti. Ja se nadam, ne znam što će biti, ali se nadam da bi to što govoriš, da bi, i siguran sam da treba ići u tom smjeru. Da, ja se isto nadam, jer to bi stvarno bio jedan gargantuanski korak. Da, da, slažem se. To bi onda značilo, evo, konačno imamo jednu europsku, onda bi sve bilo bi bolje i sređenije, onda bi i jako puno drugih stvari kod domino se posložilo puno bolje. Slažem se. E, dobro. Ajmo onda samo za kraj, sa gotovo filozofijske strane, da te pitam. Dakle, puno ljudi, iako
ti si i Dario, vi ste puno pričali i u medijima i sad vi kao sindikat više niste znači što se tu događa, ko su ovi ljudi. Znaju manje više ljudi šta radite i zašto postojite i tako dalje. No međutim, zbog te percepcije nogometaša, jer u medijima su uglavnom nogometaši koji zarađuju milijune i kad se gleda na Forbesovom listi najplaćenijih sportaša u protekloj godini, dakle u 2019. prva su tri nogometaša. Ljudi misle, pa dobro, pa šta će ovim ljudima sindikat, pa to zarađuju 100 milijuna godišnje, pa sindikat je za slabe, ne za jake. Ne? Ali zapravo nije baš tako. Nije baš tako. Mi govorimo sad ovo što si ti rekao, najbogatiji, to je šlag na torti. Znači, nismo mi odabirom profesije predodređeni na BMW, Mercedese i lagodan život. To dolazi sa napornim radom, treniranjem, kao i u svemu, u životu. Tako. Znači, tako da, s te strane, percepcija javnosti o nogometašima kao ljudima koji žive u financijskom blagostanju je temeljena na iznimno malom broju uspješnih pojedinaca. Znači, svega, znači, dva, vidjeli ste koliko prelazi sportaša iz juniora u seniore. Znači, od 1076, od 1056, 76 ih pređe. Znači, to je brojka, a kad krenete iz onog pionirskog staža, to je 0,001%. Znači, to je zanimarivo. Znači, postat Luka Modrić, to je... Dobitak na lutri. Tri puta. Dobit na lutri, ali tri puta za redom. Evo, to je to. Znači, okay. To je postat Luka Modrić. Znači, neke stvari se... Sve u životu dolazi radom i treniranjem. I to je ono što je percepcija javnosti da... Međutim, odnosi se na jako mali broj. Znači, jako mali broj. A što je sa ostalima? Evo. Što je sa ostalima? Da, upravo to. Znači, govorimo o igračima. Mi govorimo o igračima koji su obespravljeni i kojima su prava zakinuta. Ja sam puno puta bio u situaciji kao profesionalni sportaš, kažem, aftertaste of many unjust and unfair situations that I live. Tako da, prošao sam kroz puno situacija gdje sam osjetio nepravdu. E, daj neke najčešće. Evo, često da, jer ljudi ne znaju. Evo, koje su najčešće situacije gdje se obespravljuje profesionalne sportaše, osim one uobičajene o kojima smo već pričali, da su samostalni obrtnici pa da moraju plaćati porez neovisno o tome jel su dobili plaću. Evo, gledajte. Taj je već poznat. Znači, ali koje su još situacije? Evo, gledajte. Znači, vi kao radnik, kad ne dobijete plaću, to je jedna šteta. To je šteta, niste dobili plaću. A kad... kao obrtnik, kao što je status nogometaša, kad ne dobijete plaću, vi ste duplo kažnjeni. Zašto? Znači, mi ne govorimo, mi nemamo plaću, mi imamo naknadu. Vi kad ne dobijete tu naknadu, vi bez obzira što je niste dobili, vi morate platiti doprinose. Mirovinsko, zdravstveno, prirez, ne znam, sve to morate platiti. Znači, em što nisi dobio novac, em što još moraš platiti mirovinsko, znači duplo si kažnjen. Znači, puno puta, u puno situacija sam bio gdje klub jednostavno nema novaca, ne isplatite, nisu u situaciji da te isplate i onda jednostavno kad dođeš u situaciju da odeš u nekakav drugi klub, onda se dogodi pa daj oprosti ovo, daj oprosti ono, daj oprosti. Koliko sam toga oprostio, ne znam, nisam. Kakva je sad situacija? Je li sad bolje? Sad je nemjerljivo bolja. Ja se sjećam kad smo mi osnovali sindikat 2010. godine, znači da je prosjek kašnjenja bio 8-9 mjeseci. Prosjek kašnjenja plaće bio 8-9, naknade, 8-9 mjeseci. A danas? Danas nema, osim Inter Zaprešića koji ima problema, ajmo reći izazova, ne problema. Nema baš klubova koji imaju da, baš da plaća kasni po 2-3 mjeseca, nema u prvoj ligi takvih klubova. Dakle, vrlo zapravo sređena situacija. Ne, to je sada jednostavno mala je liga, to ide u prilog. Mala je liga, imamo svega 10 klubova, tako da prije je bila liga 16. I onda ste imali, ne znam, Karlovac, Šibenik kasnio 8, Varaždin je kasnio 9, ne znam, nija, bilo je svega. Da, ali zapravo vaše aktivnosti nisu vezane samo za to, pa može to biti jedan dio s kojim ćemo zaključiti prije nego krenemo na pitanja gledatelja, koje su uvijek jako živopisne, vidjet ćeš. Meni se čini, recimo, kada gledam najveće nogometne akademije na svijetu, primjerice Ajaxova, koji se pokazuje po strukturi organizaciji kao neki ideal nogometne akademije, da je jedan važni dio te akademije, a to je i taj sjevernjački pristup koji oni imaju, je da se ne brinu, a
jako se dobro referira na ovo što si rekao, prelazak juniore u seniore. Oni se ne ponašaju samo prema pobjednicima, dakle onima koji će ući u prvu momčad Ajaxa, onima koji će biti jednom nogometne zvijezde ili dobit šansu biti nogometne zvijezde, nego i prema onima koji su gubitnici njihove akademije, dakle koji neće dobiti profesionalni ugovor. Oni se pobrinu da i takvi dečki koji jednako naporno treniraju sa 16-17 godina imaju neku budućnost, neko školovanje, nešto bilo što. I mislim da zapravo posao nogometnog odrastanja mora biti na to fokusiran. Slažem se. I sad, koja je vaša uloga u tome? Koliko se to s klubovima komunicira? Kako klubovi na to gledaju kod nas? Gledajte, mi smo uvjerili, znači, kad je osnovan sindikat nogometaša, obišli smo sve klubove, napravili smo ankete prema svim klubovima i dobili smo podatke koji su bili poražavajući. Na prste ruku mogli ste nabrojati nogometaše koji imaju fakultetsko obrazovanje. Nerijetki su bili oni koji nemaju ni srednjoškolsko. Mi smo to uvidjeli i onda smo prema našoj krovnoj organizaciji FIF Pro uputili jedan, ajmo reći tako, dopis gdje smo zajedno s njima brainstormali na temu druge karijere. Kažu da sportaš umre dva puta. Prvi puta umre kad završi karijeru, a drugi put umre za stvarno. Znači, taj prelaz isto tako kao iz juniora u seniore, iz profesionalnog sporta u realan život je za profesionalnog nogometaša jako stresan, jako bolan, jako... Kažu da jako puno nogometaša ima posttraumatski stres. Zašto? Što je logično. Što je logično. Zašto? Zato što svake subote, nedjelje, srijede, vi se pripremate za bitku. Luče se hormoni koji po prestanku aktivnosti, po prestanku profesionalne karijere, prestaju da funkcioniraju i jednostavno dolazi do fizioloških neregulacija, tako bih rekao. I onda imamo situaciju da je taj period jako težak za nogometaše. Onda smo sa našom krovnom organizacijom došli do zaključka da bi možda nogometaše trebalo usmjeriti u školovanje poslije karijere. Neki prihvate, neki ne prihvate. I sam sam poslije nogometne karijere upisao Vern, dao sve ispite u roku. Tako da pomoglo mi je puno. Ajmo reći, slačionicu sam zamijenio sa učionicom. Ono što sam naučio u sportu, imao sam jako, jako dobre temelje. Prije svega, kad stanete pred čiru i kad stanete pred nekog profesora, bilo mi je lakše. Znači, nisam imao taj osjećaj da je stvarno taj ispit. Znači, bio sam nekak pripremljen, bio sam izdržljiviji na stres, bio sam pripremljen na to sve, tako da mi je u neku ruku bilo super. Što se događa danas? Znači, kad smo to uvidjeli, mi smo tim svim sportašima predložili, znači naša krovna organizacija predložila jedan program preko danske vlade koji sufinancira Europska unija, da sve nogometaše, odnosno sve profesionalne sportaše, znači ne govorimo samo o nogometašima, šaljemo na studij u Dansku. To je online studij u Danskoj. Danas više manje svi online studiraju obzirom na koronu i to se pokazalo kao budućnost. Pokazuje kao budućnost, znači studirat će se u bilo kojem dijelu svijeta, online može se studirati. Tako da godina dana na UCN u Danskoj košta 8400 eura, međutim ukoliko se studira preko nas, preko udruge nogometaša, onda to studiranje trogodišnje košta svega 300 eura. Znači vi dobijete bachelor degree, 180 ECTS bodova, konkurentni ste za dalje, za život poslije sporta i zato to i financira vlada, zato što je jako važno da se ti sportaši koji imaju već nekakve temelje zdrave, koji imaju disciplinu, koji imaju radne navike, koji da se uključe u život poslije nogometa. Tako da je to jedan od projekata na koji sam jako ponosan. Imamo preko 30 studenata. Među ostalim UCN preko udruge nogometaša je završio i Aljoša Vojnović i Dino Kresinger i Srebrenko Postavec i Mate Dragičević. Znači imamo puno nogometaša koji su igrali prvu Hrvatsku nogometnu ligu i sad baš sam jučer razgovarao sa jednim od njih i pitam ga jel ti pomogao UCN? Kaže on da.
usmjerio me onako kako treba. Znam sad napraviti financijski plan, znam raditi u Excelu, znam izračunati neke stvari, znam, nisam više ono like po nekakvim stvarima, nisam ni stručnjak, da se razumijemo, ali nisam ni like, mogu aktivno sudjelovati. E, ali samo da te pitam jednu stvar. Dakle, taj projekt, pričali smo puno puta o njemu, ti ja, to je stvarno nešto što treba pohvaliti. Međutim, ono što zapravo je interesantno meni u toj priči, recimo, problem sa nogometašima je što su to doista jako mladi ljudi koji imaju prilike jako brzo doći do jako velike svote novaca. I čak i da nije ova najviša svota novaca, da sad već i kad igraš u HNL, u Rijeci ili Hajduku, to je svota novaca za koju ono nekom radnom čovjeku treba šest godina rada, ne, recimo. Ali taj novac se, nažalost, brzo troši. I kako, recimo, na koji način raditi sa tim mladim ljudima da ih se osvijesti, da taj priljev novca, jer to je u Americi, recimo, ogroman problem. Ne, oni sad imaju velike udruge i sindikate i sve ostalo koje rade samo na osvješćivanju. Da osvijeste te mlade ljude, prvo da neće... Da, bio sam na tim edukacijama, oni Rocky Camp, gdje pozovu sve Rockije koji trebaju potpisati profesionalne ugovore, pa im drže predavanja. Znam sve o tome i jako sam puno edukacija prošao o tome. Super put. Ne znam koliko je primjenjiv kod nas, ali super put. Zašto nije primjenjiv? Zato što iziskuje puno financija. Prije svega, treba skupiti sve te mlade ljude, treba neko raditi na tome. Mi smo spremni raditi, kažem, ali iziskuje puno financija. Vi skupite sve te rokije u jedan kamp, tamo budu 15-20 dana i opet nije garancija da neko neće, zastraniti, da neko neće otići u krivo. Je, ali recimo, meni se čini da ako bi UEFA u nešto mogla uložiti, pogotovo sa malim savezima, i ako bi se u nešto mogao i trebao dati novac, onda bi to trebala biti ta edukacija. Da se ljudi jednostavno osvijesti da će to brzo biti gotovo i da već sad trebaju početi raditi na sebi za neku svoju bolju budućnost. Ima po meni ima bolji mehanizam da se to ostvari. Imaju primjeri Belgija, Asobel. Dobro. Oni imaju fond gdje, i isto tako Pekule u Francuskoj. Imaju fond gdje kao treći mirovinski stup. Ne može biti kod nas mirovinski, jer mirovina znači da se nešto što se isplaćuje poslije 65. godine, odnosno kad se steknu uvjeti za mirovinu. Znači nekakav treći mirovinski stup, treći stup, gdje bi se za vrijeme profesionalne karijere odvajao jedan postotak s kojim sigurno bolje raspolažeš sa 35 nego sa 18. Da. Jer sa 18 je na pameti da kupiš najbolji auto koji možeš za te novce. Makar sutra nema za benzin, ali da kupiš najjaču pilu. A sa 35 već razmišljaš kako oploditi taj novac, kako ovo. Znači, već pa i dići djeca u školu u osnovu. Bravo, bravo. Evo, to po meni, ajmo reći, nekakav mehanizam koji bi bio bolji, gdje bi se mladim sportašima uzeo jedan dio, ne kažem uzeo, i koji bi se oplodio u tom fondu i gdje bi onda, znači, poslije 35. 40. godine, znači ima nekakva dobna granica, gdje bi oni taj novac vratili tebi i onda bi ti bio, ajmo reći tako, imao bi veće mogućnosti uključiti se u, ajmo reći tako, pomoć za ostvarenje druge karijere. Sigurno si zreliji i pametniji sa 35, sa 40, nego sa 18. 20. Da, ali nije samo dakle, Belgija, Francuska, nego recimo u tenisu to postoji i postoji u američkim profesionalnim ligama. Recimo, tako su između ostalog oni doskočili bankrotu puno košarkaša i tako dalje. I naši dečki koji su igrali u NBA-u, dakle, dvije sezone, mislim, da moraš igrati, onda dobivaš tu penziju, isto tako nakon nekog perioda u životu. Koliko misliš, i onda možda ćemo preći na pitanje gledatelja, da je to neka budućnost koja je budućnost, ako ničeg drugog, onda barem svih ovih velikih zemalja Europske unije? Mislim da je budućnost i Hrvatske i da će se ići u tom smjeru, da će se to napraviti sad za 10, 5, 10, 15 godina, ali uglavnom to se treba napraviti. Znači, treba se napraviti. Ja kažem, sad se bliže izbori. Gledam, svi pričaju, smanjit ćemo ovo. Niko ne priča o sportu. Niko, ni jednog zareza nisam vidio. Istina. Mi ćemo u sportu. Istina, niko, znači, ni jedne riječi. I moj glas će imati onaj ko bude pričao o sportu. Znači, ko ja vidim, ko dobit će glas onaj
ko mi kaže drugoj ligi treba pomoć, treneri trebaju biti na, kao pedagozi trebaju biti na plaći grada, ne znam, nije, taj će dobiti. Konkretno želim nešto da se priča o sportu, znači o konkretno. Znači, mi pričamo o svemu, znači kad su izbori, ali o sportu kao da je djelatnost koja... u Zakonu o sportu prva rečenica, sport je od iznimne važnosti za Republiku Hrvatsku. Znači, volio bi kad bi pričali o sportu. Ima još jedna djelatnost koja je od iznimne važnosti za Republiku Hrvatsku, isto nije bila ni jedna riječ, to ti je obrazovanje. Da. Dakle, sport je obrazovanje. Evo, ja nisam o obrazovanju čuo niti jednu riječ. Dakle, ni zagrebačko, splitsko, riječko sveučilište, ništa, ni srednjoškolsko, reforma, to više ne postoji. Dakle, jedino što čujemo o obrazovanju je kako će se organizirati nastava u doba korone. Nema ni jedna ova strateška što si rekao i samo oko sporta, tako da ostanem nadati da će to biti, a priča se, to su stvari od iznimne važnosti. Da, jer više gostiju je ovdje bilo i nadam se da ću uskoro imati nekog medicinskog djelatnika, gdje je zapravo meni jedna od najzanimljivijih tema koliko se kroz amaterski sport i ulaganje u sport, a sad smo rekli juniori ne postaju seniori, ali zadržavaju naviku bavljenja sportom, se dobije na zdravlju nacije i mentalnom i fizičkom i tako dalje. Ali kažem, to će biti posebna tema i slažem se s tobom. Ne znam zašto o tome ne priča. Da, ne znam zašto o tome se ne priča. Evo, teška tema. Da, teška tema, ali mislim da je to budućnost. Mislim da je budućnost, i kažem, budućnost je taj treći stup koji u svakom slučaju bi pomogao mladim ljudima. Danas, sutra oni bi mogli zapošljavati neke nove ljude, tako da to je uložena kuna u to je puta pet. E, dobro, ajmo zaključiti prvi dio. Mislim da smo rekli sve što smo htjeli. Dotakli smo se puno toga. Imaćemo neke stvari te nisam pitao jer znam da će pitati gledatelji. Tako da 5 minuta pauze i onda se vraćamo s vašim pitanjem.